Dragi moji pratitelji, dobro mi došli u kanal Kornelija priče. Slijedi priča Bog, kako si? Danas sam ja srela poznanicu Vesnu, koju ja nisam vidjela godinu dana u tramvaju. I kada me je ona ugledala, srdačno mi se nasmijala i rekla mi: Bog, Kornelija, kako si? Imaš vremena za kavicu? Ja sam se baš danas ustala na lijevu nogu i rado bih se ja podružila sa kojom prijateljicom i popila kavicu, pa i sa Vesnom. Ali ja danas definitivno nemam vremena. Danas moram ja riješiti internet i ventil na vodomjeru i biram ja da ju otpilim na fini način. Kažem joj: dobro, ovdje izlazim. Može kavica drugi put? Da ne bi Vesna slučajno htjela nastaviti razgovor, guram se ja prema vratima i čim je tramvaj stao, ja izjurim van. Tramvaj odlazi, Vesna mi maše, a ja si mislim: izgubila sam 12 minuta do sljedeće devetke, ali bolje i to nego da si natovarim danas ja još jedan gubitak vremena. A kada riješim internet i ventil, nabit ću si ja muziku da se opustim, uživam i bolje osjećam. Do sljedećeg susreta. Bog!